Postoji li takva stvar kao čokoladna alergija? Unatoč anegdotskim tvrdnjama o suprotnom, prisutnost prave alergije na čokoladu je tako rijetka da se u medicinskom smislu smatra praktički nepostojećom. Kakao grah, glavni sastojak čokolade, obično nije krivac kada se simptomi alergije na hranu uoče nakon što se čokolada konzumira. Bilo koja nuspojava obično je uzrokovana drugim sastojkom u čokoladi, a nije specifična alergija na čokoladu. Čokoladni proizvodi, češće nego ne, sadrže i druge sastojke na koje mnogi ljudi mogu biti alergični. Gotovo svi čokoladni proizvodi sadrže mliječni sastojak poput mlijeka, a alergije na mliječne proizvode vrlo su česte, osobito u male djece. Za osobe koje ne podnose laktozu, ali koje mogu tolerirati vrlo male količine mlijeka, gorko slatka, poluslatka i tamna čokolada može biti opcija. Ovi čokoladni proizvodi moraju imati višu koncentraciju čokoladnog alkohola, te stoga sadrže niži postotak mlijeka od lakih ili mliječnih čokolada. Na tržištu postoje i nekoliko marki čokolade bez mliječnih proizvoda za osobe s izrazito osjetljivom netolerancijom na laktozu. Kikiriti i orašasti plodovi kao što su bademi, orasi i peceni mogu također biti izvora alergijske reakcije na proizvode od čokolade. Mnoge čokoladice i ostali čokoladni proizvodi sadrže orašaste plodove, ali i oni koji ne mogu biti problematični. Neki proizvođači čokolade stvaraju svoje slastice na istim proizvodnim linijama koristeći iste posude i strojeve bez obzira na to jesu li orašasti plodovi zapravo prisutni u konačnom proizvodu. Stoga čak i čokolade koje ne sadrže orašaste plodove mogu još uvijek sadržavati sitne tragove oraščića ili ulja. Za one osobe koje su izrazito osjetljive na orahe, Osobito one s teškim alergijama na kikiriki, čak i ovi sitni tragovi orešastih proizvoda mogu izazvati značajnu reakciju. Takve osobe trebaju konzultirati etiketu, a ako se ne spominje proizvodnja bez oraha, treba kontaktirati proizvođača. Postoji nekoliko proizvođača bez čokolade, kao što su Nocioti Nuti i Vermont Nutfre. Prisutnost kukuruza u čokoladi može izazvati alergijsku reakciju kod osjetljivih osoba, što se može pogrešno protumačiti kao alergija čokolade. Kukuruzni sirup visoke fruktoze koristi se u mnogim robnim markama čokoladnih bombona. Kao i u slučaju oreha, mnogi proizvođači proizvode čokolade koje ne sadrže kukuruz na istim proizvodnim linijama kao i proizvodi Cross kontaminacija je gotovo nemoguće izbjeći, pa čak i male količine kukuruza mogu predstavljati rizik za vrlo osjetljive. Još jedan mogući krivac za pretpostavljenu alergiju na čokoladu je soja. Čokolada je emulzija mješavina dvije tekućine koja bi se normalno odvojila. Da bi se spriječilo odvajanje komponenti i da se čokolada održava u krutom obliku pri sobnoj temperaturi, Obično se dodaje emulgator. Najčešći emulgator koji se koristi u čokoladnim proizvodima je sojin lecitin. Ovaj dodatak može biti problematičan za osobe koje imaju alergiju na soju. Jagode su popularna punila za kutijaste čokolade i također su jedna od visoko alergenih namirnica. Osobe s alergijama na bobičasto voće bi bilo pametno izbjegavati asortimane čokolade kako bi se smanjila moguća izloženost. Kofein također može predstavljati problem za one koji su osjetljivi na kemikalije. Iako je prisutna u relativno malim količinama u čokoladi unatoč popularnom mišljenju, još uvijek može biti dovoljno prisutna kofeina da uzrokuje probleme kod osoba s visokom alergijom. Važno je napomenuti da što je čokolada tamnija, to je veći sadržaj kofeina. Pojedinci s alergijama na pšenicu ili gluten, kao što su oni s celijakijom, trebaju uzeti posebnu napomenu o oznaci prije konzumiranja bilo kojeg čokoladnog proizvoda. Čokolade s kremastim ispunima često koriste pšenični škrobi ili brašno kao vezivno sredstvo. Na tržištu postoje čokolade bez glutena koje proizvode tvrtke poput ugrožene vrste čokolade. U vrlo rijetkim slučajevima konzumacija čokoladnih proizvoda može uzrokovati alergijske simptome kod osoba koje uzimaju lijek Prozac ili druge inhibitore ponovne pohrane serotonina SSRI. Čokolada može uzrokovati oslobađanje određenih neurotransmitera, uključujući serotonin prozac i drugi SSRI također utječu na razinu serotonina u mozgu. U kombinaciji i s čokoladom, to može uzrokovati interakciju lijeka. Alergije na hranu mogu se pojaviti u bilo koje vrijeme. Ako se sumnja na alergiju čokolade ili bilo koju drugu vrstu alergije na hranu, treba konzultirati liječnika. Ako su simptomi teški, uključujući nagli osip, ubrzani puls ili otežano disanje, potrebno je potražiti hitnu medicinsku pomoć. Liječni liječnik ili alergičar treba biti svjestan točno onoga što je konzumirao i jesu li uključeni neki lijekovi ili lijekovi bez recepta.